Ćao ljudi, dobrodošli nazad na naš kanal. Danas ćemo vam pokazati kako napraviti ukusni hljeb od raževog brašna. Idemo na pripremu. U veliku posudu stavite pola kili raževog brašna, jednu kašiku običnog bijelog brašna, 200 g bućinog sjemena, 200 g suncokretovog sjemena, jednu kašiku germe i pola kašike soli. To sve zajedno sjedinite pa dodajte toplu vodu. Mijeste tijesto dok ne postane glatko. Pokrijte smjesu krpom i ostavite da se diže oko sat vremena ili dok se smjesa ne udvostruči. Kada je tijesto naraslo, pomiješajte ga i oblikujte u željeni oblik hljeba. Podmažite tepsiju biljnim uljem kako bi se spriječilo da se hljeb ne prilijepi za nju. Stavite tijesto u tepsiju i ostavite da se opet diže oko 30 minuta. Sada je hljeb spreman za pečenje. Pecite ga u zagrijanoj rerni na 200 stepeni oko 30 do 40 minuta ili dok hljeb ne dobije zlatno smeđu boju. Hvala vam što ste nas gledali, vidimo se u narednom videu. Prijatno!